Mauzolej Josipa Goruba plemenitog slavijanskog je, ili slovinskog, je jedna od rijetkih i vrlo kvalitetnih grobnica po veličini, po opremi, po izvedbi i po značenju samog pokojnika na našem Kozalskom groblju, jer je Josip Gorup bio jedan poseban čovjek u svoje vrijeme, a to znači na prelazu 19. stoljeća u 20. koji je zapravo rođen u Slavini, to je jedno selo blizu Postojne, ali je tijekom života, živeći kod strica u Trstu, došao do velikog biznisa, pa i velikog bogatstva, i shvativši razvoj Rijeke kao luke i jednog tranzitnog centra, kad je uvedena željeznica, s vremenom se je preselio u Rijeku i svoje bogatstvo plasirao upravo u našemu gradu. Međutim, ono što je značajno za Josipa Gorupa, koji je svoju zaradu dijelio, kao i mnogi tadašnji bogataši, djelovali su dobrotvorno. Gorup upravo, znajući odakle je potekao i kako je on živio i kako su i dalje živjeli ljudi u tom njegovom selu, on je svake godine osiguravao dotu, novac za dotu mladim djevojkama koje su bez toga ne bi nikad mogle oženiti, odnosno udati, osiguravaju stipendije siromašnim studentima da bi mogli završiti neku školu i uspjeti kasnije u životu, jer je shvatio da jedino novac se može korisno podijeliti na taj način da se nekom pomogne da stane na noge i da kasnije uspije. To mu je jedna od velikih karakteristika koja ga je učinila vrlo omiljenim u riječkom društvu. On je isto tako živio zapravo u jednoj vrlo skromnoj vili koja je danas onkološki centar u sklopu riječke bolnice, gdje je živio sa vrlo velikom obitelji, de facto to nije velika vila, ali je oko vile bio dosta veliki dio parka i tamo je živio sa ženom koju je jako volio i koja je umrla kad je naručio grobnicu Ivanu Rendiću. Rendić, međutim, je dosta trošio, odnosno nije znao sa zarađenim novcima dovoljno dobro kalkulirati, tako da je stalno bio bez novaca i onda bi došao pred Goru, pa samo bi zvrnuo džepove, pokazao da su prazni, a Goru bi pitao koliko treba. I koliko god je trebalo, dao je tom Rendiću i Rendić je izveo tu grobnicu zaista najbolje kako je mogao. Ugradio je u nju mnoštvo dekorativnih detalja na fasadi.